Život. Život je istražen s mnogih aspekata, a opet nepoznat. O njemu znamo sve, a ipak je tajanstven, iznenađujući. O njemu su govorili i govore mnogi, znanstvenici, umjetnici, obični ljudi. Kako su život doživjeli pjesnici? O životu se govori s mnogih stajališta. Optimistično. I smiješim se u meki suton, od zapaljenih zvijezda svečan i osjetim dubinu svega. I da je život vječan. Dobriša Cesarić u suton. Sa zanosom. Svijet je lijep, a život dar je s neba. Vladimir Nazor, Cvrčak. Hedonistički. Pijuckajmo. Pjesme krasne pripjevajmo. Anakreont. Usamljenički. Samo gordi jablan lisjem suhijem, šapće o životu mrakom gluhijem, kao da je samac usred svemira. Antun Gustav Matoš, Jesenje veče. Tugaljivo. Plača pune, bruje strune jesenje. Mene tuge, tište duge, čemerne. Paul Verlaine, Jesenja pjesma. Neki su iznijeli zle slutnje. O moja je leđa lagano kucnula mandolina i moj se kaput raskrio. Purpurna pomrčina. Moje je vjeđe prekrila. Od sunca, vjetra i vina. A moja se ruka ganula, koja pjesmice sklada, svjetlo je suzu utrla, što mi sa zjena pada. Tako silazim, gospojo, stubama tvojega grada. Vladimir Vidrić, Adije. Kordoba, daleka i sama, kobila crna, velika luna i masline u bisagama. Mada poznajem ceste, nikad neću stići u Kordobu. Federico Garcia Lorca, Konjikova pjesma. Pjesnici su opisali ključne životne trenutke i razdoblja. Djetinjstvo, mladost, starost i smrt. Prepustili su se sjećanjima na osobe i trenutke. Majka je obilježila svako odrastanje. Dugo u noć, u zimsku gluhu noć, moja mati bijelo platno tka. Njen pognut lik i prosjede njene kose odavno je već zališe suzama. Dragutin Tadijanović, Dugo u noć, u zimsku bijelu noć. Dječji su se snovi ostvarili i izazvali začuđujuća raspoloženja. Što te sputava, srce moje, da ne progovoriš iz dubina, kao orgulje skrivene u crnom lišću noći? Noćas gledaš kako se odražava u Arnu red svjetiljaka firentinskih. Zar nisi o tome davno sanjarilo u djetinjstvu, dok su nad glavom drhtale zvijezde u vinogradu? Dragutin Tadijanović, Večer nad gradom. Ljubav je obilježila mnoge živote. Ponekad se s čežnjom iščekivao povratak neke stare ljubavi. Možda ćeš se jednom uveče pojaviti, prekrasna, u plavom, ne sluteći da si svoju svjetlost slila, mojom davnom javom. Dobriša Cesarić, Povratak. Završetak ljubavi. Ove noći mogu napisati najtužnije stihove. Napisati, na primjer, noć je puna zvijezda, trepere modre zvijezde u daljini. Noćni vjetar kruži nebom i pjeva. Ove noći mogu napisati najtužnije stihove. Volio sam je, a kad je i ona mene voljela. Pablo Neruda, Ljubavna pjesma. Prolaznost i smrt, kraj života, nikoga ne ostavljaju ravnodušnim. Smrt nije izvan mene. Ona je u meni, od najranijeg početka. Sa mnom raste u svakom času. Jednog dana ja zastanem, a ona dalje raste, u meni, dok me cijelog ne proraste i stigne na rub mene. Moj svršetak, njen pravi je početak, kad kraljuje dalje sama. Antun Branko Šimić, Smrt i ja. Smisao. Prepun raznih doživljaja i osjećaja, fenomen u svemiru, život je ograničenog trajanja i dolazi svome kraju. Čovjek shvaća njegovu logiku. Ima neznana formula
koja određuje odnos između radosti i bola u našem životu. Stradanje i grijeh se upotpunjuju, kao kalup i njegov odljevak. Život nam vraća samo ono što mi drugima dajemo. Ivo Andrić, poimam i shvaćam. Čovjek traži smisao života i izvor besmrtnosti. Bog izbija kao svjetlo iz svake stvari stvorene i svakog života koji se miče. Ivo Andrić, Bog izbija kao svjetlo. Bože, davno ti sam legao i vele ti mi je ležati. Život traje kao fenomen, uvijek iznenađujući i čaroban. Prezentaciju je izradila profesorica Vesna Vuksanović zajedno s učenicima prvih razreda. Tekst čitali Mirta Čota i Ivan Bileć, 1. A. Montažer Marko Kolak, 1. A.